5. Ron Brown forum okupio gospodarstvenike iz Srednje i Istočne Europe i SAD-a. 3 paviljona u sveučilišnom kampusu u Rijeci grade se novcem iz europskih fondova. Što sve mora raditi čuvar plaže? Poštovani gledatelji, dobar dan. Nakon upozorenja o smanjenim zalihama krvi, Hrvatski Crveni križ uputio je javni poziv darivateljima krvi i građanima koji će to tek postati da se pridruže akcijama dobrovoljnog darivanja krvi. Tim će se osigurati dovoljna količina krvi za normalno funkcioniranje zdravstvenih ustanova. Krv je darovao i ministar zdravlja. Kao što je ravnateljica Jukić objasnila, radi se o tome da imamo povećanu potrebu za krvlju. Nije zato jer je izostalo dobrovoljno davalaštvo. Hvala Bogu, Hrvati su svi velikog srca i svi daju redovito krv. Međutim, sa programom Plus, sa programom 72 sata i sve aktivnosti vezane za povećane aktivnosti rada bolnica je došlo jednostavno da povećane aktivnosti, više se pacijenata operira i imamo jednostavno potrebu za veću količinu krvi. U Osijeku se održava 5. Ron Brown forum uz američko veleposlanstvo u Hrvatskoj. Partneri skupa su Ured hrvatske predsjednice, Hrvatska vlada, Ministarstva gospodarstva i poduzetništva, te HGK i HUP. U Osijeku nas čeka Melita Homa. Melita, koje su glavne teme skupa? Svake se godine Brown forum održava u drugom hrvatskom gradu i uvijek s nekom drugom temom. U Osijeku je ove godine glavna tema informacijsko-komunikacijska tehnologija. Na tu temu, na ovom najvažnijem gospodarskom skupu u ovom dijelu Hrvatske raspravljaju osim hrvatskih i stručnjaci iz Sjedinjenih Američkih Država, Srednje i Istočne Europe. Forum je nazvan po Ronu Brownu, tragično preminulom američkom ministru trgovine koji je poginuo pokraj Dubrovnika 1996. godine, promičeći demokraciju i trgovinu u jugoistočnoj Europi. Iako se događaju doslovno svuda oko nas informacijsko-komunikacijske tehnologije u Osijeku, vidljiva su priča u odnosu na ostatak Hrvatske, ističu organizatori foruma. Osijek ima sveučilište, aktivnu start-up kulturu, a i centar je za kompjutorsku industriju i razvoj softvera. Tako da mi mislimo da je to odlično mjesto. Dokaz je udruga Osijek Software City koja u 24 tvrtke u posljednje 3 godine zapošljava 700 ljudi. Posluju diljem svijeta. Amerika, Azija, mislim doslovce smo posvuda. Bavimo se različitim industrijama od farmacije, dakle industrije zdravlja, bolnice i trgovina. Na Brown forumu posebna je pažnja usmjerena na mlade poduzetnike koje se uči kako ideju pripremiti za tržište. Došli su sa bazičnim idejama od izrade mobilne aplikacije za autobuse do kompleksnih ideja koje povezuju popravljače stvari, obrtnike i kupce. Cilj je foruma dati priliku ICT sektoru u privlačenju investitora. Ono što mnogi ljudi ne razumiju trenutačno o ICT sektoru jest da integracija računalnih zanimanja i mobilnosti društvenih mreža ide u smjeru osmišljavanja IT-a kao infrastrukture u idućih 20 do 25 godina. U Hrvatskoj u 5 posljednjih godina informatička industrija povećala izvoz za 78%, a broj zaposlenih za 20%, pa ova struka već ima svjetlu budućnost. U Osijeku je počela turneja radosti sportskih igara mladih. Riječ je po broju sudionika o najvećoj amaterskoj manifestaciji u cijeloj Europi. Djeca se natječu u 10 sportova i to na 3 razine. Na gradskoj i županijskoj, potom u državnoj završnici i na kraju sudjeluju u međunarodnom finalu. Leon, Mateo, Ira, Helena i njihovi prijatelji itekako znaju zašto je sport važan. Ovo veselo društvo više od računala voli igranje na svježem zraku. Više volim negdje biti vani. Baviš li se inače sportom? Da, plivanje. Koliko godina? 4, ako se ne varam. Bavimo se sportom da budemo zdravi, da ne budemo ljeni ko neki koji jedu čips i sjede za televizorom. I važno je da predstavljamo našu školu u Graničaru.
i da pobjedimo, naravno. Mi se borimo za medalju i da odemo na državno natjecanje. A ovogodišnje će se državno natjecanje na ljeto održati u Splitu. Onamo će doći djeca iz 30-ak hrvatskih gradova. Uz natjecanja bit će vremena i za zabavu i kupanje. Glavna svrha je da su djeca zajedno, da su vani na čistom zraku, da se bave aktivnošću i sportom, dakle da nisu pred računalima i televizorom i da potičemo zapravo i toleranciju i prijateljstvo i nenasilje i sve ono što je bitno zapravo djeci usaditi sad u ovim malim godinama. Posebno je svečana danas bila ceremonija paljenja plamena te susret s poznatom osječkom tenisačicom Donom Vekić, koja je prije 10 godina na sportskim igrama mladih osvojila medalju. U sveučilišnom kampusu u Rijeci grade se studentski paviljoni kapaciteta 650 ležajeva. Do ovog ljeta bit će izgrađeni do krova, a do sljedećeg bit će spremni za prijam studenata sudionika europskih sveučilišnih sportskih igara. 3 paviljona za smještaj studenata grade se novcem iz europskih strukturnih fondova. Njihova gradnja bila je jedan od uvjeta za dobivanje domaćinstva europskih sveučilišnih sportskih igara, koje će u Zagreb i Rijeku u srpnju 2016. dovesti čak 5000 studenata. Radovi napreduju prema planovima. Polako se već i gradi prvi kat, drugog, takozvanog 4. i 1. objekta. Drugi objekt još nije počeo. Znači ide se sukcesivno objekt po objekt, kat po kat, tako da mi očekujemo da će do ljeta u biti građevinski dio niknuti, da će zgrade niknuti do vrha. Prateća infrastruktura je djelomično izgrađena, ostatak je već projektiran i bit će dovršen paralelno s izgradnjom studentskih paviljona. Ono što još nismo dovršili jeste, nismo dovršili natječaj za opremanje objekata. Mi ćemo ga početi znatno ranije nego što bi to bilo normalno s obzirom na stupanje izgrađenosti ovih objekata, upravo da usklađujemo i opremanje sa dovršavanjem ovih zgrada. Sportski objekti u kojima će se održati riječki dio europskih sveučilišnih sportskih igara već su izgrađeni. Bazeni Kantrida, atletska dvorana Kantrida i sportski centar Zamet pružaju vrhunske uvjete sportašima, a ovoga ljeta dovršit će se i veliki nogometni kampus na Rujevici, pa će sportska infrastruktura za sveučilišne sportske igre biti potpuno zaokružena. 4 dana, 4 kvarnerska otoka, 200 biciklista iz 20 zemalja. Ovi brojevi opisuju prvu ovakvu etapnu brdsku biciklističku utrku u Hrvatskoj, koja je spoj adrenalina, zabave i uživanja u prirodnim ljepotama Kvarnera. Start je bio jutros u Baški na otoku Krku. Prije 2 godine na Visu se rodila ideja o organizaciji ovakve utrke. Nakon uspješnog Plitvičkog maratona, najveće biciklističke utrke u Hrvatskoj, nekoliko je entuzijasta kolegama iz Južne Afrike otkrilo svoje planove. Onda smo nas pitali koju, mi smo rekli 4 otoka u 4 dana. Savršeno to morate napraviti. I 2 godine smo razvijali ideju i ove godine smo napokon uspjeli skupiti financijska sredstva da napravimo takav jedan event. Tijekom 4 dana biciklisti će obići 4 kvarnerska otoka, Krk, Rab, Cres i Lošinj. Utrka je zahtjevna, no ne previše teška, pa u njoj uz profesionalne bicikliste mogu sudjelovati i amateri, ali oni s malo više kondicije. Pa meni se čini da to čak žene lakše izdržavaju takve duge utrke nego muški. Nismo možda tako brze i tako snažne, ali definitivno što se tiče vremenske izdržljivosti to imamo. Naša očekivanja su isto tako da žene jako dobro to izdrže, a mi ćemo vidjeti krenuti pa šta bude. Nisu neka velika očekivanja, zabava. Očekujemo jako dobru zabavu. A zabava je dio dobre turističke ponude. Naime, ova je utrka, ističu organizatori, uvertira u turističku sezonu. Osim što je popunilo otočne hotele, prema najavama, mnogo stranih sudionika planira ljetni godišnji odmor provesti upravo na kvarnerskim otocima. 17. put Split je domaćin nautičkom sajmu Croatia Boat Show. Unatoč ekonomskoj krizi, organizatori su na zapadnoj obali uspjeli izložiti 70 luksuznih plovila. Morska sajamska manifestacija iznimno je važna za turističku, ali i nautičku promociju Splita.
Zapadna obala drugu je godinu za redom poprište Croatia Boat Showa, jednog od rijetkih sajmova na ovim prostorima koji se održava dugi niz godina. Grad Split ponosni je partner ove manifestacije. Riječ je o evropski poznatom sajmu plovila koji okuplja brodograditelje, proizvođače jedrilica i motornih plovila, brodske opreme i nautičke odjeće te predstavnike marina. Grad je dao svoj suport i prošle godine i pomaže u manifestacijama. Oni su je prepoznali kao nešto jako bitno za grad i događanje u gradu. Znači, ustupili su nam zapadnu obalu na korištenje besplatno. Ljubitelji nautičkog luksuza tijekom 5 sajamskih dana mogu uživati u pogledu na 70 atraktivnih plovila. Izloženi su sadržaji na splitskoj obali već tradicionalno pravi mamac za bogatije nautičare, ali one sa skromnijim zahtjevima. Kao i svake godine za svakoga po nešto. Od malih brodova za ribare, znači ribarski 4-5 metara, do jahti od 20 metara. Brojne su tu jedrilice zastupljene, katamarani, gumenjaci. Najskuplji brod je Monte Carlo 65, brod koji je došao na isporuku u Hrvatsku, koji već ima svog kupca, znači cijena mu je nekih 2,5 milijuna eura. Promocija nautičkog turizma u kriznim je vremenima posebno dobrodošla gospodarska aktivnost. Splitska se zapadna obala kao sajamski prostor još jednom pokazala pogodnija od rive, na kojoj se sajam održavao prvih 15 godina. Dubrovačko je područje među najugroženijima u Hrvatskoj kada je riječ o potresima. Zbog toga se Dubrovačko-neretvanska županija kao partner uključila u IPA projekt Holistic vrijedan 9 milijuna i 300 tisuća eura. Na skupu koji je počeo danas sudjeluju hrvatski i talijanski stručnjaci iz područja seizmologije, ali i građevinarstva. 3 su najjača potresa na dubrovačkom području zabilježena 1667., 1979. i 1996. Predvidjeti se potres nažalost ne može, u smislu da predvidimo vrijeme i magnitudu kada će se dogoditi, ali se možemo od potresa braniti tako da kad se dogodi štete budu ili vrlo male ili nikakve. Stručnjaci upozoravaju i na mogućnost takozvanih induciranih potresa pri eventualnim budućim bušenjima u Jadranu. Ti su potresi uglavnom slabi, iako je bilo i iznimaka. Treba postojati jasna ideja da se to može dogoditi, mora postojati monitoring, dakle mora postojati mreža seizmografa koja će promatrati što se događa i kad se tako nešto dogodi, mora postojati protokol smanjenja proizvodnje da se takve pojave drže pod kontrolom. Pri gradnji javnih objekata nužna je zaštita od potresa. One zgrade koje moraju ostati operativne nakon potresa kako bi se koordiniralo službama pomoći i spasiteljima, i to je veliki problem. U stvari u L'Aquili je bilo puno problema te vrste, ali samo za primjer, zgrada lokalne uprave potpuno se srušila. Projekt Holistic među ostalim će procijeniti utjecaj seizmičkih aktivnosti na zgrade od javnog interesa. Dobit ćemo studiju koju su radili profesionalci, dakle geofizički odsjek PMF-a u Zagrebu, koja će nam jasno prikazati jesu li nam pravi sadržaji u zgradama koje mogu podnijeti jača oštećenja tijekom potresa. Dio projekta je i zaštita od požara, pa će se u najjužnijoj županiji postaviti 3 nadzorne kamere za grad Dubrovnik, otok Mljet i područje jezera Kuti u Metkoviću. Međunarodna zračna luka Zagreb prije 2 tjedna zatvorila je jedini prolaz prema naselju Pleso, pa su se stanovnici pobunili. Oni godinama ulažu u smještajne kapacitete, ugostiteljske obrte i parkirališna mjesta kako bi živjeli od turizma, a to bez pristupa mogu zaboraviti. Brzo su se organizirali u inicijativu građani i izvršili pritisak na upravu zračne luke. U pregovore se uključio i gradonačelnik Velike Gorice. Baš kao u zoološkom vrtu, kažu. Prvo je preko noći osvanuo lokot, zatim su dobili radno vrijeme. Mlađi su stanovnici preskakali ogradu, ali gosti su za smještaj često morali okolnim putem, gotovo 2 kilometra, ili odustati. Nakon 2 tjedna bune, zračna je luka ipak otvorila vrata. Ćemo se boriti do zadnje kapi krvi, kao što se kaže, i nećemo dati, dakle, i tu želimo imati partnera i u vladi Republike Hrvatske. I želimo pregovarati, ako treba i sa premijerom i sa resornim ministrom, dakle da taj režim ostane na životu. Međutim, i to je rješenje trenutno. Najveći je strah Velikogoričana, kažu, to što je ugovor o koncesiji za zračnu luku tajan. Nakon ovog poteza zatvaranja vrata, brine ih što im još mogu nametnuti. Prema onome što nam je prezentirana zračna luka, što je dakle dogovorila sa vladom Republike Hrvatske, oni smatraju da oni to imaju pravo.
Prvo što čuju, kažu, je potpuno zatvaranje luke, jedna pristupna cesta i samostalan mali grad unutar ograde. O tom prilazu i definitivno svakom prilazu, znači Fizirova, sve, znači kompletna cesta, neće se moći doći uopće sa goričke strane, sa te, znači od Fizirove prema novoj zračnoj luci. Bitno je nama da smo mi dogovorili drugi korak koji će se dogoditi, znači imamo rok od 15 dana, da dogovor sa Ministarstvom prometa i veza, da vidimo šta ćemo dalje. Jer ta vrata su samo jedan minimalni problem, znači mi moramo, nama je veliki problem komunikacija daljnja sa novom zračnom lukom. Traže transparentan dogovor zračne luke i ministarstva i pojašnjenje zašto rade iza leđa građanima, a do tada broj od 2000 potpisa podrške raste. REA, Regionalna energetska agencija Sjever, raspisala je natječaj za besplatne energetske preglede malih i srednjih poduzeća. Za energetsku učinkovitost i racionalno iskorištavanje energije poduzetnici, čini se, nisu zainteresirani. Iz 3 grada, Varaždina, Virovitice i Koprivnice, javilo ih se samo 3. Zbog toga će se natječaj proširiti za poduzetnike u svim dijelovima Hrvatske. Koprivnička tvrtka za istraživanje i razvoj dozirnih crpki uređaja za doziranje tekućina jedna je od 3 u koje su se javile na REIN natječaj za energetski pregled. Planiraju poboljšati energetsku učinkovitost svoga proizvodnog pogona. Ušteda energije nam je bitna u tom smislu što možda sad previše rasipamo energiju, obzirom da smo u starom prostoru koji je star preko 30 godina. I to nije adekvatan prostor za tu proizvodnju, pa onda smo krenuli najprije od promjene grijanja. Uz njih još jedno poduzeće iz Koprivnice i jedno iz Virovitice besplatno će dobiti analizu potrošnje energenata i tehnički pregled. Ono što smo mi htjeli ovim projektom je u stvari da kroz besplatne energetske preglede poduzetnicima damo reći nekakav uvid u moguće projekte koji ih neće puno koštati, a mogu rezultirati sa pristojnim energetskim uštedama. Na natječaj za 8 besplatnih pregleda javile su se samo 3 tvrtke, pa su u REI od mjerodavnog ministarstva koji u sklopu poduzetničkog impulsa financira ovaj projekt zatražili dopuštenje da natječaj prošire i na ostale, a ne samo na tvrtke iz Virovitice, Varaždina i Koprivnice. Iako poduzetnici u poslovanju upravo energiju ističu kao velik trošak u proizvodnji, za promjene, čini se, nisu spremni. U regionalnoj agenciji slab interes objašnjavaju krizom u kojoj se mnogi mali i srednji poduzetnici iz sektora proizvodnje bore preživjeti i opstati na tržištu. Provesti cijeli dan na plaži i biti za to plaćen. Zvuči kao idealan ljetni posao, barem za mlađu populaciju. 25 kuna na sat plaćeni su spasioci na plažama. A kako postati jednim od njih, u Zadru je provjerila i naša ekipa. Prvi dio testiranja i odmah se znalo tko je potencijalni kandidat za prolazak. Spasilac na plaži mora imati plivačko umijeće. Eto, posao je onako privlačan, dosta plaža i to nije nešto specijalno fizički naporan, a već sam bio u vaterpolu. Bivši plivači i vaterpolisti dobro su se snašli. Traži se odlična fizička sprema. Moraju proći 400 metara, isplivati unutar 8 minuta. Osim toga moraju izroniti 25 metara i demonstrirati noge prsnu. To je jako bitno pri tegljenju, zato nam je bitno za sami tečaj. Dok teglimo osobu moramo raditi noge prsnu. Kultna serija Baywatch proslavila je ovo idealno ljetno zanimanje. Satnica od 25 kuna primamljiva je studentima. A onda postaviti suncobran, spremiti se spasilačku opremu i nadgledati plažu. To čini stresno, naporno ili idealan ljetni posao? Pa onako malo je stresno, ali nije loše, sviđa mi se. Na svim plažama s koncesijom mora postojati organiziran nadzor kupača. Cijelo desetljeće paze na njihovu sigurnost. Najozbiljnijih intervencija, to znači ulazak u vodu i spašavanje iz vode i spašavanje ljudskih života, u tih 10 godina u Republici Hrvatskoj na kupalištima na kojoj su bili spasioci bilo je 300 spašavanja. Nakon što su položili prvi dio testa, tek sad slijedi onaj najteži. Obuka i spašavanja i pružanja prve pomoći unesrećenima. Memorijalni centar Faust Vrančić iz Prvić Luke ovogodišnji je hrvatski kandidat za nagradu za Europski muzej godine. Prvički muzej u elitnom se društvu našao zahvaljujući nominaciji Zagrebačkog etnografskog muzeja. Nagrada najuspješnijem muzeju bit će dodijeljena u svibnju.
U lovu na muzejski Oskar 42 muzeja iz 21 zemlje. I svi su ravnopravni, i mali i veliki. U bubanj za nagrade sve češće ulaze upravo mali muzeji, drugačiji muzeji. A na listu odabranih ni prvički nije dospio slučajno. Upravo zato što su inovativni, jer je riječ o jednoj posebnoj osobi, o Faustu Vrančiću, i o cijeloj priči koju su izgradili u svom interpretativnom centru Fausta Vrančića. U 3 godine virtualnu priču o ocu padobranstva, ali još 55 izuma iz njegova najpoznatijeg dijela Makine Nove, pogledalo je 13.000 posjetitelja. I sama kandidatura za najmuzej za Prvičane je velik uspjeh, a više od nagrade priželjkuju razmjenu iskustava. Da vidim kako to moji kolege iz drugih zemalja rade, iz drugih muzeja, da komentiranje svoje probleme koje ja nalazim u radu, da vidim kako oni to rješavaju i na koncu konca umrežavanje i partnerstvo. Danas, sutra, zašto ne? U spomen na znamenitog Šibenčanina i građanina Europe, Evropska unija uložila je 1 milijun eura, uz još 300.000 grada Vodica, a Faustov lik i djelo s nogu je oborilo i ovo dvoje turista. Da budem iskren, nisam znao ništa o ovom čovjeku. Impresivno je vidjeti kakvog je svestranog čovjeka dalo to vrijeme. Prekrasno mjesto. Inače, Europski muzejski forum nagradu dodjeljuje već gotovo 40 godina, a ime Europskog muzeja godine znače se 16. svibnja. Dubrovačko-neretvanska županija vrvi bogatim lokalitetima stečaka. Na 115 mjesta ima ih čak 1428. U Pločama je predstavljen projekt Stazama stečaka u koji će biti uključeni neki od lokaliteta od Neretve do Konavala, a od kojih su 2 kandidati za popis svjetske kulturne baštine UNESCO. Stečci u Crnoči pokraj ceste Ploče-Staševica zarasli su u travu. Slika bi bila još i gora da taj lokalitet s 35 srednjovjekovnih nadgrobnih spomenika prije 3 godine nisu očistili branitelji iz Ploča, no i dalje je za prolaznike nevidljiv. Do sada digo kogo bi sta, ali nema oznaka, nema tabla i tako. Provića Greblje sa 117 stečaka najveći je lokalitet u neretvanskom kraju. Branko Prović kao dijete je u Kamenim spavačima slušao mnoge priče. Da su se djevojke pred udaju morale uprti sa jednim stečkom i donijeti ga. Što je vjerovatno govorilo o stambenosti, o postojanosti tih naših žena. Područje od Neretve do Prevlake, kažu arheolozi, matično je područje stečaka u Hrvatskoj. Tu smo u zadnjih godina identificirali nekih 100-tinjak lokaliteta, skoro 1500 stečaka najrazličitijih vrsta, najrazličitije vrijednosti. Za istraživanje i valorizaciju stečaka Hrvatska se zajedno s 4 susjedne države natjecala za sredstva iz Europskog fonda. Projekt je vrijedio 330.000 eura, uspješno je završen i sve članice i svi partneri u projektu zaista smo na završnoj konferenciji donijeli zaključak da projekt ima već svoje učinke, svoje rezultata. No tu priča neće stati. 2 lokaliteta stečaka u županiji kandidati su za uvrštavanje na popis svjetske kulturne baštine UNESCO-a. Tradicionalna kulturna priredba Dravsko proljeće koja spaja Hrvate s 2 obala rijeke Drave, Hrvatske i Mađarske i ove godine u Sopju u Virovitičko-podravskoj županiji okupila brojne zaljubljenike folklornog izričaja i narodnih običaja s jednim jasnim ciljem – očuvati nacionalni i kulturni identitet. Na hrvatskoj obali Drave Sopje, s druge mađarske strane Starin, Hrvati u oba naselja. Rijeka ih ne razdvaja. Što više, Drava je poveznica između Hrvata u domovini i dijaspori. Već 9. godinu organiziraju Dravsko proljeće, manifestaciju kojom čuvaju nacionalni identitet i kulturno nasljeđe podravskoga kraja. Iz našeg druženja, rodbinski, ovo je ono prekogranične suradnje, došlo je na ideju da se održava i Dravsko proljeće, da osmislimo jednu manifestaciju koja će promovirati i u stvari prenašati našim mladim naraštajima ovu našu kulturu. Na mađarskoj strani u 8 sela živi oko 3000 Hrvata. Ponose se svojim hrvatskim identitetom, a očuvati ga, kažu, nije lako. Naši Hrvati drže još uvijek svoje običaje. Imamo i naše male tamburaše, ima ove biseri Drave se zove, i oni drže našu kulturu i podravinske pjesme vežbaju i nadam se da će to tako biti još dugo. Radujemo se svemu tome da mi tako se držimo kao Hrvati s jedne i s druge strane obale Drave. Svoje narodno bogatstvo predstavilo je 16 kulturno-umjetničkih društava iz svih krajeva Hrvatske te susjedne Mađarske.
Iduće 10. jubilarno Dravsko proljeće održava se u mađarskom Starinu. Manifestacija je uz pjesmu, ples i narodne običaje postala središte okupljanja Hrvata koji žive uz Dravu. Hvala što ste bili s nama. Ostanite uz program HRT-a. Doviđenja.